Sad za tako on baš si igrao i dođeš od hrana, čito, ja rekao, ne znam, da mi je to ostalo. Sve dobro, nama je bio zahtjevan dan jer je prvi dan. Andrija, još jedan put. Dobrodošli, stvari, vi ste kući. Jučer nam je zahtjevan dan bio prvo panela filma, a jedna dolasi sa različitim terminima i smještenje različite lokacije. Dale, kada si došao? Ja sam došao sinoć. Ste prvi put Iz Zagreba, bio Dubrovnik i onda sam došao ovdje. Meni to kolega dogodio, ja kažem sebi samo žao mi što nije žena jer ja sam samo kaniotac. Uživajte, nemojte što zamjeriti ako je neki... Ajde, ostavite. Mami, šala ja prišao ti mami. Uživajte. A ti čim da mogu? Sa ove medalje otišao, igra sa Dorčom, dečji fudbalski klub. I na Sići. Kao neki centar. Dobro, samo da ja. Naš predsjednik opštine, gospodin Ivan Begov. Gradonačelnikom. Bio sam neki dan u Roševcu, ja sam nekad igrao ručnjaj, 100 godina tamo. Išao sam na 9 dana prvenstva. Pa je to što Orhovac. Joja, Spadnolda. Sjedite gore, sad svi si vas zove na mjesto. Što radite? Come siete? Siete buoni? Come siete? Siete buoni? Come siete? Siete buoni? Zvali krivo. Gdje će Ivan Begov? Predsjednik opštine Borov, predsjednik opštine Uca. Prvi put sam baš vidio. Ja sam prvi. Išli su zajedno s vama. Se mora da se vrati. Inače me ostalo. Ali je želi vaterpolista Hvala
da sam dio ove, sa svojim filmama, dio ove priče koja se ovdje odigrala u predivnosti. Ja sam dijete koje je živjelo u sportu, koje je pratilo, jučer sam izbiflo sastave Partizana, Ivančević, Gola Skrozić, Vladić, Vuković, Kićanović, Slavić, Radovanović, Ćosić, Kićanović, Slavić, Ćosić, Nade Pagić. Danas mene zovu nakon 6 godina pustolovine sa gospodinom, najveći i najtrofejniji trener svijeta.